Sao Paulo nam je ipak malo predalek. Naravno da ćemo jednog dana otići, no Imola je puno bliže. Bologna Motor Show je prilika da se klisne i u 50 km južnu Imolu, na trkalište Enzo i Dino Ferrari, gdje je 1. svibnja 1994. godine poginuo vjerojatno najbolji vozač svih vremena, Brazilac Ayrton Senna u dobi od samo 34 godine. Imola je na početku zime potpuno zatvorena. Nema apsolutno nikakvih aktivnosti i na cijelom trkalištu je tek nekoliko službenika. Povratak na mjesto zločina preteške su riječi, no kada se sjetimo što se sve događalo tog vikenda, nismo ni daleko od istine. Dan koji smo bili na trkalištu bio je predivan, no potpuno neobično za mjesto koje je poznato po zaglušujućim zvukovima, potpuna tišina. Novi boksovi i novi onaj karakteristični toranj čekaju neka bolja vremena, jer Formula 1 nema u Imoli 5 godina, od kada je tu svoj crescendo imao Michael Schumacher. Od ulaska na stazu kroz boksove brzo se dolazi do tamburela. Naravno, zavoj koji nam je odnio Ayrtona sada je potpuno drugačiji. Umjesto dugog, prebrzog lijevog zavoja, sada je tu šikana. Zaostaje cijeli krug na 22. je mjestu. Dakle, Senna, Schumacher, Berger, Hill, Frentzen. U dugom lijevom zavoju pukla je cijev volana i Ayrton je ostao bespomoćni putnik u Williams Renault. Ayrton je u tamburelu uspio sa 309 smanjiti na 219. Nije bilo dovoljno. Nevjerojatno je da je kamera na bolidu prestala snimati baš u trenutku u kojem se dogodilo puknuće. Poginuo je jer mu je dio ovjesa probio vizir na kacigi. Iako je liječnička ekipa bila brzo do njega, nije mu bilo spasa. Svi su se nadali da će veliki majstor preživjeti. Brzo je helikopterom prebačen u bolnicu u Bolonju, gdje je mrtvim proglašen 3 sata poslije. Kolega Cvitković i ja smo se iz petnih žila trudili komentirati utrku, no kasnije smo shvatili da je ona bila besmislena. Mjesto gdje je Williams lupio sa 219 km/h nije ničime označeno, ali nam ga je domaćin pokazao u centimetar. Odmah do je čelična ograda, odmah iza je rijeka Santerno. Na ogradi su 16 godina stare brazilske zastave i poruke za Ayrtona. Ayrtonov kip je sasvim na drugoj strani, 50 metara dalje, unutar trkališta. Tu je dio koji liči na park, pa je sasvim ugodno sjesti u njegovom društvu. Zadnji su ga posjetili neki Mađari, objesili cvijeće i poruke. Ayrton je okrenut prema stazi, točnije prema mjestu nesreće. Samo 2 tjedna nakon Ayrtonove pogibije, cirkus Formula 1 ludovao je u Monte Carlo. Vozači su se samo poredali na ciljnoj ravnini i to je bilo to. Shvatio sam da svako ima svoj film u životu i da on ide dalje. Djeca Imole napisala su pjesme koje kasnije Christopher Hilton skupio u knjigu koja nosi naslov U raju nema zidova.